4. studenog 1356. Ludovik Anžuvinec Koprivnici je dodijelio status slobodnog kraljevskog grada. U godini kada slavi svoj 663. rođendan, ovaj se grad ima čime pohvaliti. Dodijeljena mu je titula najbolje destinacije kontinentalnog turizma, renesansni festival proglašen je najboljom manifestacijom u Hrvatskoj, a grad je dobitnik i nagrade za najbolji ekograd u Hrvatskoj. Osim toga, sa 78 milijuna kuna vrijednim projektima grad Koprivnica se svrstao u top 10 gradova u Hrvatskoj po povlačenju EU sredstava. Uz to uloženo je vlastitih proračunskih sredstava u iznosu od 30 milijuna kuna. Sagrađen je novi inkubator kreativnih industrija kao mjesto nove proaktivnosti, kao mjesto nove inovativnosti, kao mjesto gdje opet iskoračujemo na polja gdje Hrvatska još nije zakoračila. Nakon 30-40 godina obnovili smo osnovnu školu Braća Radić kao najveću osnovnu školu na području Koprivničko-križevačke županije. Obnovili smo dječji vrtić Loptica u Svilarskoj ulici. Potpuno smo obnovili dvoranu Domoljuba. Nastavili smo obnovu naše sinagoge, spojili smo Starigrad i Reku novom prometnicom, asfaltirali smo po našim prigradskim naseljima više nego ikada do sada. Spomenut ću samo Bakovčice, Jagnjedovec, Vinicu, krenuli smo u Herešin, puno toga bi se dalo nabrojiti, ali na tome ne planiramo stati. Pred potpisivanjem je najveći infrastrukturni europski projekt u povijesti Koprivnice i Koprivničko-križevačke županije. Aglomeracija Koprivnica vrijedna 410 milijuna kuna. Govoreći o planovima, Jakšić je najavio i obnovu škole Antun Nemčić-Gostovinski, dvoranu škole Đuro Ester, izgradnju novog vrtića u Starigradu, reciklažnog dvorišta u Herešinu i osnovne škole Podolice. Isto tako pokrećemo rekonstrukciju Zrinskog trga i središnjih trgova u Koprivnici sa željom da sačuvamo onaj povijesni duh otvorenosti, slobode, ponosa, ali isto tako da damo gradu jedan novi vjetar u leđa, jednu novu energiju, da stvarajući Koprivnicu budućnosti stvorimo jedno novo mjesto susreta, uspomena i nekih novih slika. Stvaramo novu Koprivnicu, Koprivnicu budućnosti, Koprivnicu za koju sam uvjeren da ćemo ju ostaviti boljom generacijama koje će doći poslije nas, kao što su i oni prije nas nam ju uvijek ostavljali boljom i razvijenijom. Na svečanoj sjednici dodijeljena su i gradska priznanja. Za izuzetan doprinos razvoju gospodarstva počasnim građaninom proglašen je nekadašnji generalni direktor Podravke Pavle Gaži. Ne znam da li je i moja malenkost zaslužila tako visoko priznanje, jer posebno cijenim ovdje evo nagrađene čije su zlatne ruke ostavile trag u mom gradu. Medalju grada Koprivnice dobili su Vjekoslav Robotić, Milica Pakasin te devetero višestrukih dobrovoljnih darivatelja krvi. Plakete grada Koprivnice uručene su Koprivničkoj udruzi za rekreativni sport, DVD-u Štaglinec povodom 40. obljetnice djelovanja, DVD-u Starigrad za 20 godina rada te krojačkom obrtu Miran.